pozdrav još jednom. Ja ću biti nešto kraća. Dakle, dolazim ispred tvrtke Ideja Istra, koja je osnovana 2012. godine i usmjerena je na razvoj novih, inovativnih, drugačijih kulturno-turističkih proizvoda. S tim u vezi, misija naše tvrtke je stvarati kvalitetne i održive kulturno-turističke proizvode. Kao što vidite, izboldena je riječ održive, jer smatramo da svaki proizvod koji izađe mora na neki način imati razloga i u profit, mislim, mora biti profitabilan, dakle mora zapošljavati, mora se uspjeti sam održavati. Također želimo pružiti posjetiteljima Istre sadržajno provedeno vrijeme u kojem će i nešto naučiti. Vi znate da danas je konkretno u Puli najviše razvijen taj ljetni turizam u kojem gosti često grad doživljavaju, znači došli su zbog jednog razloga, to je ljetni morski turizam i onda grad upoznaju na licu mjesta. Ono što mi želimo je da razlog dolaska budu kulturno-turistički proizvodi, da se da gosti kroz naše proizvode upoznaju naš grad, našu kulturu, neke lokalne posebnosti i time želimo pridonijeti turizmu Istre kao jednoj kulturno-turističkoj destinaciji. Konkretno, naš proizvod Pula City Tour, koji je lansiran prije 3 godine, nastao je u stvari kao rješenje određenog problema. Gledali smo više godina kako gosti koji dolaze u Pulu, da li jednodnevno iz ostalih područja Istre ili su na boravku 7-10 dana u Puli, su uglavnom usmjereni na centar grada i na rimsko nasljeđe. E sada, bilo nam je žao da ne znaju ništa o austrougarskoj povijesti, da ne znaju ništa o nekim suvremenim stvarima koje se inače događaju u Puli. I dakle, to je bio problem koji smo uspjeli riješiti sa panoramskim razgledom, odnosno sa samim autobusom. Tako da je u stvari vožnja double deckerom jedan zanimljiv obilazak tih kulturno-povijesnih spomenika, jedna priča o povijesti, ali i o sadašnjosti Istre. Vjerojatno znate da danas turisti nisu smjereni samo na povijest, nego žele vidjeti naš odnos prema nasljeđu ili vidjeti kako danas živimo. Tako da u našoj vožnji, gdje tijekom vožnje slušaju tu priču, pričamo i o Mate Parlovu, i o kako su nastale Valkane, ili o sajmu knjiga u Istri. Znači, mogu dobiti jedan širi pregled šta je to Pula danas i naravno što je to Pula bila kroz stoljeća. To je moguće, kažem, zato što imamo jedan audio sustav na 12 jezika, tako da gosti mogu na svom jeziku čuti te posebnosti. I snimljeni tekst u stvari prati mjesto gdje se autobus kreće. Recimo, ako ste pored dvojnih vrata, onda će vam reći s vaše desne strane su dvojna vrata koja su iz ili s vaše lijeve strane dom branitelja, nekadašnji marine kazino. Dakle, po meni jedan kvalitetan pregled Pule. Također je važno reći da karta kada gosti kupe traje 24 sata i oni mogu sići na određenoj stanici i opet vratiti se na autobus. Znači, usluga je poznata u svim turističkim gradovima i to smo i željeli da gosti znaju otprilike kako proizvod funkcionira. E sada, nešto o poslovnom slučaju. Dakle, željeli bismo da osmislite jednu novu kulturno-turističku uslugu koja se uklapa u misiju tvrtke i koja je usmjerena na Pulu, znači baš konkretno Pula. To može biti proizvod koji se oslanja na panoramsku vožnju, odnosno na postojeći autobus. To može biti neka dodatna ruta, neki proizvod koji se, dakle, oslanja na sam
proizvod Pula City Tour, međutim, da pače može biti potpuno novi. Potpuno novi u smislu da ne koristi autobus kao vožnju, da je statičan, znači on može imati zaseban prostor, to. Ali vrlo je važno da je održiv, dakle da je profitabilan, da je inovativan i zato želimo, vidite u zadacima, da odredite potencijalne prihode, definirate troškove, potrebne resurse za realizaciju ideje i da vrlo jasno odredite 4P. Znači, točno što je proizvod, koji su prodajni kanali, na koji način bi radili promotivne aktivnosti, što bi se uključivali i naravno definirati cijenu tog proizvoda. Znači, koja je to kategorija cijene, onda ćete jasno morati znati kome je namijenjeno, da li je to više obiteljski ili je više neki high-end proizvod i slično. To je u principu sve s moje strane. Ukoliko proizvod pokaže svoju tržišnu opravdanost, svakako možemo i krenuti u njegovu realizaciju. Znači, isto tako ne morate se ograničavati budžetom. Recimo, zamke koje smo mi vidjeli u dosadašnjem radu su da se vrlo olako misli ukoliko Pula ima 300.000 dolazaka godišnje, da je vrlo lako doći do gosta, a nije. I jako puno ideja pada na, u stvari na prodaji, jer treba ipak doći do gosta, objasniti mu o čemu se radi, hoću reći, on mora znati kakav je to proizvod, mora biti zainteresiran i spreman platiti. Tako da procjene, ovo što smo prije rekli, procjene znači koje bi mogli biti potencijalni prihodi i kako doći do gosta u silnu ponudu koju on vidi u tih 7 dana, recimo kad je ovdje, znači to nije lako, treba biti oprezan. Evo, toliko s moje strane.